Na lokaciji smo tu Dragutina Golika 32. Iza mene vidite osnovnu školu, igrališta i između igrališta i ceste nema nogostupa. Znači, nasušna potreba zbog sigurnosti djece je izgraditi nogostup. Mi smo ove godine kao Vijeće gradske četvrti osigurali novce za projektnu dokumentaciju. Znači, projektiranje nogostupa je u tijeku i ukoliko sve sa projektiranjem bude gotovo, ako se prikupe sve suglasnosti i dozvole, sljedeće godine, znači 2021. bi vijeće onda osiguralo novce za izradu ovog nogostupa koji će onda podignuti na jednu višu razinu sigurnost djece koje pohađaju ovu osnovnu školu, a i svih građana koji koriste ovaj dio mjesnog odbora. Nalazimo se na lokaciji osnovne škole Ljubljanica, na mjesnom odboru Ljubljanica, gdje je Vijeće gradske četvrti ove godine osiguralo sredstva za projektnu dokumentaciju i za samu realizaciju spomen obilježja za poginule učenike, to je bivše učenike ove škole u Domovinskom ratu i nadam se, evo je visoki datum, ali nadam se da ćemo uspjeti do kraja godine to obilježje postaviti na trajno sjećanje na te učenike koji su položili život za domovinu. Ovdje smo se okupili povodom preseljenja ploče, braniteljske ploče koja je otvorena u istoj ovoj školi prije 12 godina i odlukom roditeljice jedne poginulog branitelja i dvije supruge dogovorili smo da će ta ploča ići izvan škole, odnosno u dvorište škole, jer tamo gdje je nije adekvatno mjesto. Evo, nalazimo se u osnovnoj školi Ljubljanice koja je izgrađena 1948. godine, 56. izgrađena je školska sportska dvorana. Moram reći da smo 2018. godine u cijelosti obnovili ovu školu, što znači da smo napravili novu energetsku fasadu, svi otvori su novi i u cijelosti je izmijenjen azbestni krov. Gospođa je istaknula problem vodovodne oborinske vertikale. Želim samo istaknuti kako je Gradski ured za obrazovanje odobrio sredstva za spomenuto, a radovi će se izvoditi tijekom zimskih školskih praznika. Nalazimo se trenutno ispred pješačkog pothodnika koji povezuje Ivanečku Gradišćansku. Trenutno se rade radovi, znači popravlja se krovište i rasvjeta će se postaviti izvan i unutra. To je za dobrobit naših građana, odnosno i Ciglenice i Bartol Kašić koji je preko puta. Evo, kao što je rekla predsjednica mjesnog odbora, znači preko gradskog stambenog koji je angažirao izvođača Tegmar, cirka vrijednosti 20.000 kuna, sanirat će se strop, postavit će se mrežica, gore će se staviti taj završni sloj i postavit će se nova javna rasvjeta. Do recimo Božića bi trebalo biti sve gotovo. Nalazimo trenutno na najvećoj tržnici u Hrvatskoj, tržnici Trešnjaka koja ima preko 12.000 kvadratnih metara i u 15.12. je otvaranje velikog natječaja za idejno i urbanističko rješenje tržnice Trešnjaka. Poslije toga idu investicije, to će biti jedna od najmodernijih tržnica u Hrvatskoj. Tržnica će biti natkrivena sa pozivnom garažom, znači sad sve ovisi o arhitektonskom natječaju koji će radi biti izabran za najbolji. Znači to će biti jedna od sigurno najmodernija tržnica ne u Hrvatskoj nego možda i u Europi. Na dobrobit svih naših sugrađana, stanovnika grada Zagreba.